Vijećnici Županijske skupštine Krapinsko-zagorske županije usvojili su na održanoj sjednici županijski proračun u iznosu nešto većem od 267 milijuna 600 tisuća eura. Radi se o najvećem donesenom proračunu u županijskoj povijesti. Proračun je rekordan od kad postoji županija od 1993. godine. Konsolidirani proračun je 267,7 milijuna eura, a onaj osnovni 103,5 milijuna eura i on je toliko velik iz razloga niz investicija u obrazovanju i u zdravstvu koje će se provoditi na području Krapinsko-zagorske županije u 2025. i 2026. godini. To znači 16 škola sa 6 sportskih dvorana kroz MPO za jednosmjensku nastavu. To znači 3 škole energetska obnova kroz APN, 2 škole kroz cjelovitu obnovu kroz Fond solidarnosti. Tu je znanstveno-edukacijski zabavni centar preko MPO-a, ali Ministarstva kulture i aglomeracije grada Zagreba i naravno tu je specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice i Stubičke Toplice gdje je zajednička investicija 32 milijuna eura. Tako da ćemo mi u jednom trenutku tamo negdje na jesen 2025. godine imati otvoreno minimalno 24 gradilišta, što se nikada u povijesti do sad nije dogodilo. Evo, prošle godine smo bili suzdržani za proračun jer uistinu je bilo puno projekata, dakle, pogotovo koji se financiraju da li kroz fondove Europske unije, da li kroz razna resorna ministarstva, tako je i ove godine i pohvaljujem, dakle da ne kritiziramo samo, pohvaljujem sve županijske službe i sve u županiji koji su pripremali i pripremaju te projekte da bi se mogli kandidirati i povući sredstva i to je ono što je dobro. Predsjednik županijskog HDZ-a Zoran Gregurović istaknuo je vezano za proračun kako smatra da nije jednako raspoređen prema svim jedinicama lokalne samouprave. Što smatram da nije dobro i zašto sam konkretno i osobno rekao, dakle, da sam protiv takvog proračuna, zato jer se vidi, dakle, određene stvari koje nisu jednake prema svima. Još u prošlom sazivu sam upozoravao na problem dvorane u Petrovskome, dakle, znamo i pohvaljujem, tako da ne bi ispalo da nisam pohvalio da se sagradila županijskim sredstvima u potpunosti dvorana u Hrašćini. Pohvaljujem i što je županija osigurala, mislim da 1.200.000 ili 1.800.000 eura za školu u Poznanovcu i to je dobro. No, međutim, onda je takav kriterij trebao biti i za izgradnju, dakle, dvorane na Petrovskom, a ne da se gore tražilo da 50% općina sufinancira. Ne možemo sve po fiskalnom kapacitetu, sve općine stavljati u isti koš, nisu sve iste po broju stanovnika, po fiskalnom kapacitetu, snazi. Ona druga stvar, što sam primijetio, dakle, da se značajna sredstva osiguravaju, dakle, za promociju, marketing i slične stvari, što direktno kroz proračun, proračunske korisnike, naravno da toga ima i više, puno više u drugim ustanovama koji nisu proračunski korisnici, a sigurno da onda se moglo i dio tih sredstava preusmjeriti na neke druge stvari. Pa gledajte, ja razumijem oporbu da su u jednom laganom očaju iz jednostavnog razloga što ne mogu prihvatiti da će i sljedećih 4 godine biti u oporbi. Ja to u potpunosti razumijem. Kad imate takav proračun, kad imate takve projekte i kad imate takve rezultate, za njih bi bilo puno bolje da su podržali ovaj proračun. A pokušat ću reći samo jedan razlog, a to je da je projekat ove vlade, stranački njihove vlade, zapravo jednosmjenska nastava. I oni su danas glasali protiv jednosmjenske nastave. To je naprosto nevjerovatno. To je nacionalni projekat gdje je potpisan međunarodni ugovor za taj javni poziv i gdje mi moramo ispoštovati sve ono što je Europska komisija i Unija od nas tražila da bi vlada opravdala taj silni novac koji će se uložiti i oni su glasili protiv toga. Evo, ja moram priznati da to nikako ne mogu razumjeti. Župan je s obzirom na veliki broj projekata najavio ojačavanje projektnih timova putem novih zapošljavanja, pošto će obujam posla prerasti njihove trenutačne mogućnosti. Hvala svim mojim suradnicama i suradnicima koji su radili na
osmišljavanju i zatvaranju financijske konstrukcije za ovaj projekat, ovaj proračun, jer bit će veliki izazov istovremeno voditi tolike projekte i morat ćemo se u ljudskim kapacitetima ojačati, osnažiti, jer sa ovim brojem ljudi koji imamo ćemo vrlo teško ispratiti sve projekte do kraja, odnosno ljudi su već sada toliko na rubu, bih rekao, mogućnosti davanja u te projekte, da ćemo već i u ovoj godini krenuti sa 3-4 ciljana natječaja, da pojačamo projektne timove kako bi odgovorili na ove izazove koje smo naravno sami stavili ispred sebe. I ne mogu shvatiti da može biti proračun preambiciozan. Mogu shvatiti da je premalo ambiciozan. Ali da je previše ambiciozan, to ne mogu shvatiti, pogotovo ako imate zatvorenu financijsku konstrukciju koja ne ugrožava apsolutno nikoga. Prema tome, veselim se otvaranju gradilišta, veselim se samoj gradnji, a najviše se veselim naravno kad ćemo u školsku godinu 26-27 krenuti u jednosmjensku nastavu. Na kraju treba istaknuti kako izvorni županijski proračun za narednu godinu veći za 52% od posljednjeg rebalansa za 2024. godinu, a iznosi oko 103 milijuna i 500 tisuća eura.